poučeni da bismo mogli tebe veličati i s tobom slaviti bespočetnog oca sa jednorodnim sinom i životvornim duhom sada, svakda i u vekove vekova. Amin. Za putnike, bolesnike, paćenike, služne, njelo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomilu. Bogonosni oče, sveti Vasilije, evo tri vijeka kako dolazimo da se poklonimo tvojim čudotvornim moštima. Dolazimo ti svi, ljudi različitih vjera i naroda, jer ti nas nikad nijesi dijelio, nego nas primaš jednako i bez razlike. Dolazimo ti iz svih krajeva zemlje i svijeta. Mi smo 300-godišnja povorka bogočežljivih duša koja neprekidno krli tebi, ostroški vidar. Dolazimo ti zdravi i radosni, ali i bolesni i izopačani, ranjeni i bespomoćni, da ti se poklonimo izvora čudesa. Jer ti si hiljadama onih koji ti pristupiše s vjerom i nadom povratio izgubljeni vid, sluh, govor, razbistrio um, podigao si na noge hiljade kljastih i bogalja, dao poroda onima koji bijehu izgubili nadu. Pomogao si mnogima što bijehu pomračili umom, demone si iz njih odgonio, veze djevolje raskidao i zdravlje duševno i tjelesno ljudima darivao. Tako i sada pomozi, sveti Vasilije, čudotvorče, krštenijem i nekrštenijem, kao i uvijek izmiri zavađene, s bratimi razbraćene, oveseli tužne, ukroti samovoljne, iscijeli bolne, sveti Vasilije, čudotvorče i oče naš duhovni. Kažnjaš kažnjaš i opet popravljaš brata našega Iliju, koji je obolio, posjeća svoju milošću i pruži svoju ruku puno moći da liječi iz cijelije, pa li liječi godinu sa postoje nemoći. Za prijeti ruku bolesti ukloni od njega svaku ranu, svaki bol, svaku muku, svaku ruticu ili groznicu. I ja preko njega ima kako se odrešenje ili rezao, pa ćete se koji su bolo svojim, se presti glavi dok mi je duku sada i veki, lijeku i lijeku, amin. Aj za sada i veki, lijeku i lijeku, amin.
Otče Vasilije, pomoćniče, sine i zaštitnici milosrdni, čuj sada molitve suze i uzdahe naše. Kao dobri pastir koji traži zalutale ovce i za njih strada, okupi nas oko kivota Tvojeg i ne uči nas čudo Tvojim pokojama Tvojim, da bismo Ti blagodarili i slavili Otca Nebeskog. Naše se duše grče u porocima i plaćama, u pokajanju koje zabudeli sine.